počeli. Baš jako mi je drago vidjeti u dvoranu i sad se ponašam bezobrazno i bahato, ali u Pakracu, nažalost, dvorane pune samo onda kad dolaze i nastupaju naša djeca, što je i to dobro, ali šteta da na drugim događajima nas nema isto ovoliko. Prije svega i na samom početku zahvaljujem roditeljima male glumačke skupine na strpljenju, pogotovo ovih zadnjih nekoliko dana kad smo im zlostavljali i maltretirali djecu. Sad ću predstaviti glumce, od kojega su gotovo, mislim da samo dvoje nisu debitanti. Dakle, svi koji će večeras izaći na ove crne daske koje život znače, su debitanti, nastupaju prvi puta. Prvi puta kao glumci u našoj glumačkoj sekciji. Adam Filipović, prvi razred, krenuo na dramsku, još nije baš znao čitati. David Filipović s temperaturom, sinoć 39,5, molim posebni pljesak, žrtva. Glumila je već, mislim, u 2 predstave. Antonija Kiš, 5. razred, Stjepan Kiš, 2. razred, Ana Stokić, 1. razred, Magdalena Stokić, 5. Željka Vivat, 5. Sara Zelenika, isto stara glumica, 5. razred. Predstava koju ćete vidjeti nije autorska predstava, to je predstava koja je prerađena i prilagođena od originala koja se zove Kraljevski festival. Započeli smo ga raditi s 5 glumaca, onda ih je došlo još i još. Naravno da su svi dobili ulogu jer ova skupina nema talentirane i netalentirane, već ima one koje žele, tako da u predstavi sudjeluje 9 glumaca i zaplet je malo drugačiji. Nadam se da ćete shvatiti sve kako prezentiramo, greške nećete uočiti jer nemate pojma šta smo mi i kako napisali. Ovo što ovdje vidite je rad isto naših članica Milene Klačmer, onda tete iz vrtića Katarina Lehovski-Hobetić i Marija Nemec. Molim izađite. I naravno tehnička podrška Marina, multifunkcionalna žena. I Stefani za pultom zvuka. Uživajte čovječe, ne ljuti se. Pa neću igrati, uvijek pobjeđujem. A i ostalo,
kraljina? Pa ne znam, joj! Samo požuri, umrijeću od dosade. Kako je dosadno biti kraljica? Te kraljice ovo, te ono, te potpiši ovo, te potpiši ono. Dvorac je tako sit, da ni ptice više ne sliču na naš prozor. Sita sam svega. A možda bi mogla jednu palačinku. Ludo! Sad nema ni njega ni tih palačinki. Ne boje se luda od sjecanja glave. Evo me, vaše veličanstvo. Dobro, Ludo, gdje se ti kriješ? I gdje su ti tako one palačinke? Bio sam u bunaru, a palačinke nemam pojma. Pa rekli ste da nećete, pa sam... Joj, prekini! Reci ti meni, što si sa palačinkama ili bez njih radi u bunaru, budaletino, ludasta? Znate, oženio sam, pa sam sišao malo popiti vode. Joj, ne zamaraj me više. Reci ti meni, kakav savjet imaš? Odlično, fantastično, neću gubiti ni trenutak. Odmah mi sve organiziraj. Sve se zovi, najprije vitezove. Vitezove, ali imamo samo jednog, kraljice draga. Dobro, zovi onda to jedno. I sve dvorjane, pučane i seljake. Dobro si čuo, održat ćemo natjecanje. Molim. Što moliš? Pa nisi valjda mislio da ćemo držati vodnu reviju. Kad se ljudi natječu, onda je to uzbudljivo i napetno. Ajde brzo, zove vitezove. Kraljice premila, pa natječu se kobasice. Palačinke se pilaju isto kao i punjene paprike. Frida nije samo debela, ona je jedina na svijetu koja zna upropastiti palačinke. Natjecanje u pjevanju želi njeno veličanstvo, ne natjecanje ili pilanje palačinki, Frida. Ali vaše veličanstvo, ko je još čuo da svi znaju pjevati? Vitez, na primjer, on zna samo ubijati, malo pljačka. Ne vjerujem da baš pjeva. Pa dobro, jedni mogu natjecati, a drugi neka pilaju. Joj, Frida, ne pomažeš. Pa reče kraljica svi pučani dvorjani. Ja sam skoro dvorjanka. Pa da, kad bi sve dvorjanke mirisale na vanilju i cine. Što ću s tobom? Gle, natjecanje, tko će bolje ljepše nešto učiniti? A što? Natjecati kobasice? Ne, ja sam ipak za filovanje, jer su moje palačinke neodoljive. Ne, Frida! Smiri se i peci te palačinke za Boga miloga! Pa ne razumijem, to stvarno i radim cijelo vrijeme i... Kraljice draga, ponavljam, imamo problem. Mi imamo samo jednog viteza. Ste zaboravili? Dobro, zovi onda tog jednog i usput pronađi princezu. Ovo će biti prvo kraljevsko pjevačko natjecanje. Kad ne možemo ući povijest bitkama, onda ćemo pjesmama i filovanim palačinkama. Mamice draga, od uvijek sam voljela natjecanja. Biće to velika borba glasnim žicama. Koliko sam samo puta slušala kako se vitezovi bore za princezinu ruku, a sada to mi je majko prilika da se udam. Pa nisam tako slušala, ali upravo si, zlato mamino. Udam se za pobjednika! Što ću sad? Jedan vitez. Ova se udaje za pobjednika. Jednog, jedinog. Istina, taj naš jedan vitez ima još i poremećaj. Podvojena ličnost u nekoliko njih. Joj, samo sam zaželjela zabaviti, a ne upropastiti dijete. Ovdje nikad nije dosadno. O, kraljice! Ti pozivaš u boj! Treba ubiti nekog zmaja! Moj mač je spreman! Gdje je ta neman? Ovako, junače, junac, sjedite za okrugli stol. Kraljice, nemamo okrugli stol. Znate da mi s godinama zagovaram? Pa dobro, neka sjednu za ove stoli. Pa prijeđimo na stvar. Vi znate kako već dugo nismo radili. A kako stvari stoje, ni neće. Godine i na dvoru se ne događa ništa puno. Pa eto, organiziramo nešto malo. Moja kćer Ceza stasala je za a po našim
princezu se treba udati za najhrabrijeg viteza. Joj, kome dati princezu za ženu? Ovo je sve mučno i komično. Nema boljeg od mene. Vodovod prštin iz moje vene. Vulkane, sve stijene sprvit ću u pjenu. O kraljice, daj mi princezu za ženu. Tebi rugovo ružna, pa da sirota samo bude tužna. Pogledaj se bolje viteže, od tebe svi u dvoru bježe. Takav grubijen da se ženi, bolje nek princeza pripadne meni. Tako mi vina u bokalu, pa zar da se uda za budalu. Moj vranac ima hrabrosti više, kraljice, to na bijedu miriše. Sram te bilo viteze, nemaš ni trunke poštovanja. Nije princeza toliko luda da se za tebe prevaranta uda. Ona će sama najbolje znati i mene za muža basta! Prestanite! Nitko princezu neće dobiti bez borbe. Toni, nisam mislila na taj način. Borit ćete se bez mačeva. Mi jedino kako znamo! Frida, papir i pero i piši. Ali ja ne znam pisati. Samo ti piši. Naredbom njenog veličanstva kraljice održat ćemo natjecanje u pjevanju. A filovanju? U pjevanju! Ne prekidajte me. Piši. Onaj ko pobjedi najljepšu pjesmu otpjevanje napiše, dobit će princezu za ženu i pola kraljevstva. Ali kako ćemo pjevati? Mi ne znamo dobro ni zjevati. Crne guje bolje pjevat znaju. Bit će samota u cijelome kraju. Mislite koji li? I ti, vi, mislite da je to vaš jedini problem? O gospode! I umjesto da uvježbavate, vi gubite vaše dragocjeno vrijeme. Frida, meni se ovo kraljevstvo čini ludo. Što ti misliš o tome? Tone, kraljice, tone. Ma ništa, idite na svoje palačinke. Sad je vrijeme da se i ja povučem. Sada sam ja kralj, najhrabri, najmoćniji. Zašto me plašiš? Baš luda, došla sam se prijaviti. Ali na mom maču polažem zakletvu da nećeš nikom reći. Ne znam. Znaš, te stvari imaju svoju cijenu. Aha, razumijem. Evo, daću ti zlatnik, ali jezik za zube, inače će ti krv poteći. Ohoho, ovo nije ni loše, a bit će još. Osjećam. Psst, jeste li sami? Vidiš da nema nikoga si mene! Onda je u redu, nemojte vikati na mene. Pišite. Što da pišem? Vitez od Samarice nastupa na natjecanju. Pjevam kao ptičica. Osim mene nitko nema šanse. Bogatstvo će, to je princeza, biti moja. A sad na mom maču položi zakletvu da nećeš nikom reći. Aha, evo, ovo će ti pomoći da čuvaš tajnu. Kraljevski zlatnik. Prav je, čisto zlato. Ko kaže da sam ja lud? Tako je već sigurnije. Ovo je zlatan dan. Još malo pa sam jako bogat. Jao, imam strašnu ideju. Pozvat ću čarobnicu. Iako nju posebno zabavlja mene pretvoriti u miša, ali nema veze.
Koga šiša? Ima li još nekoga unutra? Nema nikoga. Pa znam da nema nikoga. Pa ti si tu. Nikoga je valjda otišao. Zapiši me. Gdje? U spisak. Pjevat ću. Princeza mora biti moja, bit ću najbogatija. Dobro, vitez. Od Slamarice. A sad na mom. Na tvome maču polažem zakletvu da nikome neću reći, dobit ću zlate i vjerovat ćeš u moju odanost. E, baš sam to htio reći. Govori kad ti kažem. Sam si. Jesam stvarno. Sam. Sjedni, upisuj. Vitez od Slamarice nastupa na natjecanju. Nitko i ništa me neće spriječiti. A sad na Skratim postupak. Daj, za upisivanje. Tak, reci Gunje. Još malo pa sam jako bogat. Osvojit ću sva kraljevstva svijeta, a princesu ću baciti u okove ljubavnim namazom. što te uči ludetino? Pripremaš li neku podolu? Sve ti se na licu vidi i na laž. Znaš da možeš utiličati
reći go? Udo, jesam li ja dobro shvatila da ti neke stvari muljaš s mojim palačinkama? Nisam čula kakav namaz, mada nije otrov. Ma ne, Frida, to je namaz Alahar, posebno naručen. Njega sam namijenio najvrijednijoj osobi na dvoru, za njeno zdravlje i ljepotu. Ti samo nakreti palačinki, sve ću ti reći, na sve ću te uputiti na vrijeme. Tko će me spriječiti da pobjedim? Ja sam rođen za vladara, osvojit ću sva kraljevstva svijeta, a princezi ću baciti u okove ljubavnim namazom. Dobra, moja ludasta ludetino, je li sve spremno? Naravno da je, je li se vaše veličanstvo odmorilo? Od mjeseca. Odmorilo se u kraljevstvo tijelo, ali... Predstava počinje za pola sata, a kako ću se i ja natjecati, molim dozvolite da se udaljim. Stani! Spasi ti Mariću, kako ti ustao, šta hoćeš? Bitam godrbana, kako si ušao? Izlazi van, vaše veličanstvo, odmah ću ga izbaciti. Pusti ga, neka kaže što hoće. Premila kraljice, htio bih sudjelovati na natjecanju. Pročulo se kraljevstvom, a vidim i plakate s divnim crtežima na banderama. Ti, pogledaj se kakav si, smrdiš na krave i ovce, uf, i to bi pjevalo. Naravno da mirišem, ja sam pastir, a kad mene ne bi bilo, ti se ne bi sladio ni mlijekom ni pečenjem. To je odgovor, sviđa mi se mladić. Dečko, ja te upisam u popis natjecatelja. Ali princezi! Ništa ali! Dobar pastirčiću, tako molim crteži plakat. Pa ja sam diktirala proglas, a ne crteže. Ma, ne, rekla sam da ne znam, ali lijepo crtam. Znaš li pastirčiću pjevati? Tamo gdje ja živim, pjesma je kao izvor rijeke, kao sunce kako laže. O, voljela bih tamo otići, jer ovdje je tako dosadno i tužno. Osjećam se kao ptica u kavezu. Obećaš mi da ćeš me jednom odvesti tamo gdje ti živiš? Čim princeza naredi, prva baba Landa je prođe dan. Ovo je užas! Što će sad? Ova će se zaljubiti i bez namaze palačinki. Moram požuriti Fridu da razvuče namaz ko palačinki i da ju svojom rukom odnesem. Jao, što sam ja pametan! Jao, valim se! Golubice mamina, uputi našega gosta da se pripremi i presvuče za nas. Natjecanje zamalo što nije počelo. O, valjda će sve biti u redu. Ta moja dvorska luda. Vidjela sam joj nešto u oči, kako je samo gleda u pastira. Ma, smiješna sam. Nitko mi nije vjeran kao on. Doremi! Pozivšta me na škola violina! Vježbam! I nemojte biti tako grubi, jer pred vama stoji pobjednik, vaš budući zet vladar! Nitko nema šanse poslije namaza. Kakvog namaza? Tko je rekao namaza? Ti si rekao namaza. To mene na nešto čudno miriše. No što, kraljice draga, ja ništa ne osjećam. Možda prije smrdi još uvijek nam pastira. Što si glup! Sve si pobrkao. Ne znam više. Reci ti meni, imamo li za sve natjecatelje palačinke? Jer po palačinkama smo najpoznatiji. Nemoj mi škrtariti!
da nešto tako smrdljivo i gorko liječi i proljepšava. Ma čekaj, Gorko, pa nisi valjda probala, mama. Pa kakva bi ja kuharica bila da nisam probala? A k tome, znaš da ne smijem, ljubavi moja, da ti princezi, kao ni kraljici, ništa što ti prije ne kušaš. Količinu namaza sam zato stavila na 3 dijela. Meni, ja moram znati što pilam. Tebi, da kušaš prije princeze i preostala trećina je napilana u tu malu crvenu palačinkicu. Pa zar se ne sjećaš da si mi rekao? Nisu ti neke gorče su danas? Gorče, moja Frida, pa kako sad, što ću? Pa ja ću do smrti voljeti kuharicu. Ako svemu sudeći, ona mene još i više. Žrtvujem ljubav za bogatstvo, jer kad si bogat, može si kupiti ljubav i koliko hoćeš. Draga Frida, pozdravljam se s tobom. Dobar dan. Pa koji je sad ovaj? To je što sam ga malo čas ganjala. Odrbanac ne slučaj, da je ovo natjecanje samo za plemenite. Moramo ga se odmah riješiti. A kako bi bilo da... Ne vrijedi. Pa reci, možda vrijedi. Ne vrijedi, glupo je. A da, kako znaš? Pa nisam ništa rekla. O, ma osjećam, sjetio sam se, sjetio! Govori već jednom. Uzmi papir i pero, brzo piši. Pa sad nitko ne razumije, ja ne znam pisati. Piši, dragi gospodine pastiru, dogodilo se nešto strašno. Dakle, čim si otišao, mama se teško razboljela. Jesi li napisala? Točka. Molim te, požuri kući da ne bude prekasno. Volite tvoj tata, a sad zapakiraj i pobrini se da pismo pastirčici dobije i odi do čarovnice. Započinje kraljevsko natjecanje u pjevanju. Imam čast najaviti vam viteza od Slamarice. Došao sam prvi. Vjerovatno ću na to
nastupanja. Da vidimo bodove. Kraljice, koliko dajete? Žao mi je, ne mogu dati više od 3 boda. 2 boda za pjesmu i 1 za trud. Ukupno 3. Nema sumnje, pjesma je fakat tužno otpjevao. I ja mu od sveg srca dajem 1 bod. 7 bodova i prvo mjesto! Idemo dalje. Drugi nastupa Vitez, ali s pjesmom Milijuni za sreću. Pruži mi ruku, princesa Rita, ja sam ti jedina prilika prava. Kupit ću ti 1.000.000 finih kremšnita i 100 sočnih baklava. Za uzvrat ne tražim ništa od tebe, samo zlatnika punu vreću. Eto, mila princezice, milijuni donose sreću. Slatki pesmuljak, 4 boda. 1 i nijedan više. I ja dajem 2 boda. 7 bodova i prvo mjesto! Ne može prvo, ja sam na prvu. Može, može. Ajde, dijelite prvo za sada. A sada, nećete vjerovati, nastupa nam Vitez, a pjesma nosi naslov Tata daj zlata. Vjetar puše, kiša lije, u zlatu se sreća krije, u zlatu se krije sreća, juj da mi je tvoja vreća. Koja vreća, dragi tata, daj zlata, tata, daj zlata, tata. Čini se da je ovo najbolje do sada. Vama je ovo najbolje. Pjevao je užas, da vidimo bodove. Ostajem pri svome i dajem 5 boda. 1 i nijedan. Bit ću velikodušan i dati 1 bod. To je ukupno 7 i prvo mjesto. Na mjesto gula! Vitez od Slamajuće kraljičin zet. Kad budem kraljičin zet, za dan, 2 u 5, kraljevstvo će moje biti, to ne treba više kriti. Kad budem kraljičin zet, moće biti cijeli svijet. Žao mi je, ne mogu dati više od 3 boda. Dajem 2. I do 7 treba 2 prvo mjesto. Protestiram, pjevao sam i bolje i ljepše. Tišina. Sada nastupam ja, dvorska luda, s pjesmom Ljubav je od gladijača. Otkako se sunce oko neba penje, volim te, princezo, ko svinjsko pečenje, prelivena finom kremom od ružnica, vjerujem da ti curi koja slinica. To ušta tvoja sad za hranu ljude, pa pojedi ovu palačinku od svoje lude. Palačinka! Palačinka fina, na 3 kolute, da srce tvoje zalud ne luta. Čekaj, stani, palačinka nema. Što učini Frida, moja buduća žena? Izvolite, princezo, uspio sam je uhvatiti prije nego li je stvarno pala. Imam osjećaj da ova pjesma htjela više o hrani, ali bit ću dorečena i dajem 3 boda. Ipak je naš, 4 boda. A joj, to je već bilo s 8 bodova. Dajem 1, fakat puno mjesto. Na mjesto gula! Tišina! Došao je trenutak do proglašenja pobjednika na prvom natjecanju. Pobjedio sam! Stanite, stanite, ja još trebam pjevati. Kraljice, ne može više, završeno, nije se prijavio na vrijeme. Naredite da ga izbace iz dvora, ja sam pobjedio. Nije još gotovo, mama još nije izgovorila ime pobjednika, jel tako, mamice? Tako je, neka pjeva. Ja sam pobjedio moje kraljevstvo! Pjesma se zove Ljubav je sreća. Sve zvijezde plavog neba skinuo bih za tebe. Draga, od tvoga 2 zelena oka nema većeg blaga. Ne tražim zlato, ni rubine, ni miris lažnoga cvijeća. Duboko tu srce mi kaže, ljubav je najveća sreća. 7 bodova, 20. Ok, obrat. Nalaz djeluje iz ruke onoga tko daje. Sve sam shvatio. Pobjednik je pastir s ukupnim maksimalnim brojem bodova. I za pobjednika proglašavam pastira. Predajem mu ruku svoje drage kćeri i pola kraljevstva. Ludo, jesi li ti opet rekao namaz? Ne, rekao sam razlaz.
dočekao pola kraljevstva, a nije mu ni malo stalo do princeze. Pogledajte ovo pismo, ili bolje rečeno crtež. Ja ne vidim ništa čudno u ovom crtežu. Autobusna karta, netko i brkati čovjek. Imao sam vremena i proučim crtež. To bi trebao biti moj tata. Znate, moj tata je davno poginuo i to za slobodu ovog kraljevstva. Jedina uspomena na njega mi je pola ovog medaljona, a vidim da drugu polovicu nosi vitez od slamarice. Ti, zar je to moguće? Pa ti si sin zlatog viteza. Vitez od slamarice dobije to od tvog oca. Rekao me da te čuva, a onda ga je neko lupio po glavi, jer tad je joj polivalentna osoba. Točnije, 4 osobe, jedne glavi. Drugim riječima, lud! Kraljice! Zlatni vitez je najhrabriji vitez. Tvoj tata. A upravo vitez od slamarice bio mu je najbolji prijatelj. Kraljice, što da radimo s ovim izdajnikom? Ponestaje nam snage! Vitezovi moji hrabri i najhrabri! Evo malo ogrljevbe. Donijela mi komad moja zločana maca. Ako sam u ičemu dobra, tad onda treba nastupiti zločan. Meni ga dajte, ajmo ga dajte! Ko si ti? Čarobnica Ela, a ti? Vitez od slamarice. I tko još? Samo jedan jedini ljepotu. Kako je snažan, zgodan, lijep. Pomogni mi da ustanem, pao sam u boju, tek sam sad došao k sebi. Super, ničega se ne sjeća, a ja čitav život nastojim dovesti tek sebi. Dođi da ti vidim, Dane, imam raznih trava i lijekova. Dobro će mi doći. U ustima mi je tako gorak okus, pa već mi tvoj glas čini puno bolje. Dođemo, predivnice, čarobnice, idemo moja smjela Ela. Čujemo jako ptičice! Vratila se mila ptičice! Privukla ih je pjesma! Ptičice! Ja sam mi sve upropastila. Zadrijemala sam malo pored peći. Kad je viknuo palačinke, krenula se i potrčala sa njučićem. Jedan komad mi je odmah pao na klupčici prozora. Navalila ptice. Drugog odnjela ona šugava mačka, a zadnju ulovio onaj smrtljivi pašnik. Joj, jadna sam mi. Ma ništa se neće dogoditi. Luda me toliko voli da me nikad neće ništa ni pitati. Dragi, može filovana palačinkica? Kako kad smo sami? Hoćeš li biti moja žena, princezice, moja kraljica? Od prvog trenutka znala sam da hoću sama tebe. Ovo se zove preživjeti na dvoru. Luda je lud, svi ostali su zaljubljeni ili u najmanju ruku čudni. Palačinke su odvratne. Što je tebi? Ovo je jedan od mojih boljih dana. Dođe onaj ludi vitez i da mi konja. Ja uvedem konja u štalu, a evo njega opet. Izvede konja, napravi neki ludi pokret i da mi ga opet. Prvo sam uzimao uzde, a poslije sam mu samo pokazivao gdje treba ući i izaći. Konj se toliko umorio ili mu se vrti u glavi da je zaligao i zaspao. Kažem ti, jedan na dvoje.